Dragi učenici, dobar dan i dobrodošli na sat tehničke kulture. Ja sam Goran Rebrača, učitelj tehničke kulture. Današnja tema je izrada jednostavnog elektroničkog sklopa. Za početak, prisjetimo se elektroničkih elemenata, njihove podjele i simbola. Elektroničke elemente dijelimo u dvije velike skupine. Pasivni elektronički elementi, u koje spadaju odbornici, kondenzatori i zavojnice. I druga skupina su aktivni elektronički elementi, u koje spadaju diode, tranzistori i integrirani krugovi. Izrada elektroničkog sklopa, kao što je prikazano ovdje na slici, ima svoj redoslijed. Prvo je crtanje schema i odabir elemenata. Zatim elemente postavljamo na eksperimentalnu pločicu gdje provjeravamo ispravnost rada. Slijedi izrada tiskane pločice i za kraj postavljanje elemenata i lemljenje na tiskanoj pločici. Kao što smo već rekli, eksperimentalna pločica je podloga na koju se pri izradi elektroničkog sklopa postavljaju elektronički elementi, a tiskana pločica, na nju elektronički elementi se postavljaju lemljenjem. Vodovi na tiskanoj pločici izrađuju se postupkom jetkanja. Krenimo na vježbu. Izrada jednostavnog elektroničkog sklopa treptalo. Za ovu vježbu sredstva za rad su sljedeća. Potrebni materijal su otpornici. 220 ohma, označit ćemo ih R1 i R4. I 22.000 ohma, označit ćemo ih sa R2 i R3. Kondenzatori, 2 komada, 22 mikrofarada. Tranzistori, 2 komada, oznake BC 548. Svjetleće LED diode, crvene boje, 2 komada. Spojne žice, 8 komada raznobojne. I plosnata baterija od 4,5 V. Sve ovo imate u vašoj kutiji u pripremljenoj vrećici. Također će nam trebati sljedeći alat i pribor. Eksperimentalna pločica, kliješta ili pinceta za umetanje elemenata, kliješta ili modelarski noži za skidanje izolacije i kliješta za rezanje žice. Elektronička schema je nešto bez čega ne možemo započeti. Na njoj su prikazani elementi i način njihova međusobnog spajanja. Prema shemi sklopa izradit ćemo sklop spojenih elemenata na eksperimentalnoj pločici. Pa krenimo. Postupak izrade jednostavno elektroničkog sklopa. Priprema elektroničkih elemenata. Otpornici. 220 ohma. Pronađite ih u vašoj vrećici. Karakterističnih su boja. Također R2 i R3, 22.000 ohma. Kada ste izvadili otpornike, pređimo na sljedeće elemente. Kondenzatori, 2 komada, 22 mikrofarada. Kod kondenzatora možemo primijetiti da je jedna nogica kraća u odnosu na drugu. Kraća nogica je minus pol. Također je i na strani kondenzatora na njegovom tijelu označen minus pol uz kraću nogicu. Tranzistori, oznake BC 548.
Kada okrenemo ravnu stranu tranzistora prema sebi, raspored nogica za ovaj tranzistor je sljedeći. Lijeva nogica je kolektor, srednja nogica je baza, desna nogica je emiter. Kolektor, baza, emiter. LED diode. Dvije LED diode, crvene boje, također možemo primijetiti kraća nogica, minus pol, dulja nogica, plus pol. Vjerujem da ste uspješno izvadili elektroelektroničke elemente i pripremili radno mjesto na predložen način. S lijeve strane su nam elektronički elementi, popisani, njihove vrijednosti i oznake, eksperimentalna pločica i spojne žice. Krenimo sa postavljanjem elemenata na pločicu. Prvo ćemo postaviti dva tranzistora, T1 i T2, u sljedeći položaj. Tranzistor T2 postavite u ovaj položaj. Ta je ravna strana okrenuta prema vanjskom rubu pločice. Kolektor, baza, emiter. Zatim uzmite drugi tranzistor, ravnu stranu okrenite prema unutrašnjosti pločice. Tada su nogice suprotne od tranzistora T2. Kolektor, baza, emiter. Kada ste postavili tranzistore u predloženi položaj, krenimo dalje. Umetanje otpornika R1 od 220 ohma. Na schemi možemo vidjeti da je otpornik R1 spojen sa kolektorom tranzistora T1. Otpornik R1 je spojen sa kolektorom tranzistora T1. Dok je druga strana otpornika na drugoj strani pločice. Umetanje otpornika R4, također 220 ohma. Otpornik R4 je spojen sa kolektorom tranzistora T2. R4 spojen sa kolektorom tranzistora T2. Kao što vidite, kako ste umetnuli otpornik R1, na isti način umetnite otpornik R4. Idemo dalje. Umetanje otpornika R2, vrijednosti 22.000 ohma. Otpornik R2 je spojen sa bazom tranzistora T1. R2 je spojen sa bazom srednjom nogicom tranzistora T1. Otpornik R3, 22.000 ohma, također spojen sa bazom od tranzistora T2. Otpornik R3 spojen sa bazom tranzistora T2. Dakle, i ovdje možemo vidjeti sličnost spajanja otpornika R3 i R2. Umetanje kondenzatora C1. Kondenzator C1 plus nogica je spojena na otpornik R1 i na kolektor tranzistora T1, a minus nogica je spojena na bazu tranzistora T2. Pogledajmo. Kondenzator, minus nogica je kraća nogica, plus nogica je dulja nogica. Plus nogica je spojena na
kolektor T1 i na otpornik R1. Minus je spojena na bazu. Minus ćemo spojiti sa spojnom žicom na bazu tranzistora T2. Vjerujem da ste sve ispravno spojili. Krenimo dalje. Kondenzator C2. T2 plus nogica je spojena sa R4 i sa kolektorom od tranzistora T2, a minus nogica sa bazom od T1. Plus nogica. Kolektor od T2. Otpornik R4, a minus nogicu ćemo sa spojnom žicom spojiti sa bazom od T1. Bravo, blizu smo kraja. Umetanje LED dioda. Minus pol LED diode je spojen na otpornik R1. Minus pol, kraća nogica je spojena na R1. Plus pol ide u plus pinove na eksperimentalnoj pločici. Umetanje druge LED diode. Minus pol na R4, plus pol na pozitivne pinove na pločici. Minus pol na R4, plus pol na pozitivne pinove na pločici. Spajanje polariteta tranzistora. Tranzistor T1. Emiter je spojen na minus pol. Za to će nam poslužiti spojna žica. Emiter spajamo na minus pol na minus pinove na pločici. I još nam je ostao polaritet tranzistora T2, njegov emiter također spajamo na minus pol na pločici uz pomoć spojne žice. Za kraj nam je ostalo još spojiti polaritet otpornika R2 i R3 na plus pol. R2 spojnom žicom spajamo na polaritet plus pinova na pločici i otpornik R3 sa spojnom žicom spajamo na plus polaritet pinova na pločici. Bravo! Vjerujem da ste uspjeli sve ispravno spojiti. Još nam je ostalo spojiti na bateriju i provjeriti funkcionalnost. Baterija plus pol, minus pol na bateriji i dvije spojne žice u plus i u minus pol. Spojimo spojne žice na polaritet baterije i provjerimo funkcionalnost. Bravo! Sklop je ispravan, ledice trepere. Zaključak za kraj. Što mislite, o čemu ovisi treptanje ovog sklopa? Treptanje ovog sklopa ovisi o vrijednostima otpornika i kondenzatora, to jest njegovom punjenju i pražnjenju. Dragi učenici, zahvaljujem vam na pažnji i vjerujem da ste se zabavili pri izradi ovog elektroničkog sklopa. Do sljedeći put, srdačan pozdrav, ostanite zdravi i veseli.